Nismo svi isti, niti smo svi isto zaslužni za trenutačnu katastrofu u kojoj se nalazi naša županija. Zna se tko je i kako vlada ovom županijom. Oni koji su narod raselili, gospodarstvo devastirali, a sada bi nudili koje kakve odgovore. O aktualnoj vladi ne treba trošiti previše riječi. Nesposobna je i nekompetentna i Zapadnohercegovačku županiju je dovela u alarmantnu situaciju. Sve proračunske kategorije, osim stranačkih jurišnika, su doveli na prosjački štab i primorali ih da mole svoju plaću. Prava prosvjetnih djelatnika se na svaki mogući način nastoje politički instrumentalizirati, na način da postaju robovi političkih ucjena iz čega nužno proizilazi neadekvatan angažman istih. Sramotno je da se pojedini nastavnici godinama drže u radnom odnosu ugovorom na određeno vrijeme, vršeći pritisak na njih i ne dopuštajući da slobodno iz pritiska obavljaju svoj častan posao. Otvorena pitanja, kao što je privatizacija poduzeća, naveo bih primjer iz vlastite općine, kao na primjer što su duhanska stanica, hotel Grude, trgovačko poduzeće Bekija, Grude i slično, nisu riješena već 20 godina. Čekaju se pravi ili bolje rečeno pogodni i podobni investitori, a možda je jednostavno i u pitanju nedoraslost vladajućih struktura. Naravno da se ovakvi slični slučajevi nalaze u svim općinama naše županije. Županija za koju se tepa da je najhrvatskija, hrvatski su kadrovi svojim nestručnim i neodgovornim radom bacili na koljena, a to se najbolje vidi po revizorskom izvješću za 2013. godinu. Trenutačni dug koji je značajno premašio proračun je omča oko vrata svake buduće vlade i sigurno je da neće biti lako izvesti županiju iz financijske dubioze u kojoj se nalazi. Vizija HDZ-a 1990. kao i moja osobna vidi Zapadnohercegovačku kao evropsku, modernu, naprednu i zaposlenu županiju. Zbog svega ovoga moramo preuzeti maksimalnu odgovornost i pod svaku cijenu zaustaviti strmoglavi pad naše županije. Vrhunac neodgovornosti aktualne vlade najbolje se ogleda na pitanju branitelja. Braniteljsku populaciju su doveli pred zid. Iste one branitelje koji su im omogućili udobne fotelje u kojima sjede. Oni su to izgleda brzo zaboravili. Vjerujte mi, tu se radilo o sposobnosti pregovaranja. Dok su jedni isključivi i nojevski guraju u glavu pijesak, drugi su fleksibilni i to brzo ispregovaraju. U tome je razlika. U tome jest razlika između sposobnih i nesposobnih. Braniteljima, obiteljima poginulih i nestalih treba vratiti status koji im pripada i to staviti u zakonski okvir da se ovakav i sličan scenarij više nikada ne ponovi. Hrvatski branitelji imaju nemjerljive zasluge za opstojnost hrvatskog naroda na ovim prostorima i mi im to nikada nećemo i ne smijemo zaboraviti. Bosna i Hercegovina ima 600.000 nezaposlenih. Bosna i Hercegovina je zemlja koja je svjetski lider po broju mladih nezaposlenih. I naša općina, i naša županija, i federacija, i država zaduženi su toliko da to premašuje iznos cijelih proračuna. Da se barem zadužujemo za velike projekte koji će omogućiti otvaranje novih radnih mjesta. Ne. Mi se uglavnom zadužujemo za sitne kratkoročne interese i nažalost gotovo uvijek s istim ciljem, a to je ostati na vlasti. Evo, koji uvijek vidimo i ovih dana u Ljubiškom se užurbano radi, priprema se za izbore i mi se moramo zapitati gdje nas je dovela takva politika. I ako nešto ne poduzmemo danas, gdje će nas tek odvesti sutra? Bosna i Hercegovina ima sporu i kompliciranu upravu. Gospodarstvenici, umjesto da ih potičemo, da im pomažemo, mi ih opterećujemo, često ih se i ucjenjujemo.
Braniteljima se manipulira u dnevno političke svrhe. Porodiljne i socijalne naknade kasne po godinu dana. Kategorija dječjeg doplatka ne postoji, znanje nam je na prodaju i ne cijenimo ga. Mi u zadnje vrijeme intenzivno izvozimo talente i radnu snagu. Imamo umirovljenike koji imaju takva primanja da to nije dovoljno za dostojanstvenu starost. Je li to način na koji se brani vitalni nacionalni interes hrvatskog naroda danas u Bosni i Hercegovini? Ako je, ja apeliram odavde da nas se prestane braniti. Vitalni nacionalni interes je za mene kada se u Ljubuškom otvori tvornica, govorim o konkretnom primjeru, koja upošljava 60 ljudi i koja hrani 60 obitelji. Loše, političare ne zanima nacionalni interes. Oni ga ni ne razumiju. Nacionalni interes nije tema samo za okrugle stole, niti tema za finu intelektualnu polemiku. Nacionalni interes se ili živi ili ne živi. Svakodnevno u poslu koji radim. Nema ozdravljenja Bosne i Hercegovine ni ovog društva bez korijenitih promjena u politici, sviđalo se to nama ili ne, sve polazi od politike. Ako imamo sve potrebno da budemo razvi, ne imamo. Imamo energetski potencijal, i klim, i vodu, i zemlju, i vrijedne ljude koji trebaju otići odavde da bi uspjeli na zemstvu, postavlja se pitanje u čemu je problem. Problem je u lošem upravljanju, problem je u politici, politiku vode ljudi, oni su promijenjeni. Loši političari ne odlaze sami, zato postoji izbor. Međutim, pitanje je jesmo li mi kao birači svjesni moći koju imamo u rukama. Najgora je opcija koju često čujem je na izlazak na izbore. Izići na izbore. Građani koji ne izlaze na izbore zapravo podržavaju lošu vladu. Uz ovo teško stanje gospodarstva, uz ovoliku stopu nezaposlenosti, po meni je još poraznija činjenica strah. Ja strah vidim svakodnevno na licima ljudi. Mi smo se počeli miriti sa ovim stanjem, preuzeli smo kao moto linije manjeg otpora, neki to nazivaju, ja gledam svoja posla. Mi nemamo prava na to. Svi mi koji smo ovdje dijelimo odgovornost, ne smijemo biti puki promatrači tih događanja, jer to zapravo i nismo. Ako se držimo po strani, mi se zapravo stavljamo u službu i postajemo instrument te loše politike.